ovdje vrlo blizu Hrvatskog doma, ne znam, možda ima pola minute hoda, nalazi se poprsje Nikole Andrića, Vukovarca. Nikola Andrić i Juraj Bupalo, iako nisu živjeli u isto vrijeme, zajedno su išli u Tursku, rekao bih. Dobra asocijacija, to se dobro se dosjetio. Istina, jednom sam putovao sa Nikolom Andrićem, odnosno on je meni najpoznatiji kao urednik one zelene biblioteke, zabavne biblioteke iz 20. i 30. godina koja je popularizirala književnost u Hrvatskoj, gdje on vrlo spretno objavljivao klasike, ali da ne bi baš dojadio samo ozbiljnim teškim knjigama i uvijek bi ubacivao i nekakve putopise i tako nekada kao trivialnu književnost. U to vrijeme je bio popularan u Francuskoj Pierre Loti, jedan putopisac i putnik, cijeli svijet je obišao. I Nikola Andrić je preveo i objavio 2 njegove knjige u toj svojoj zabavnoj biblioteci. Mislim da je to iz 1916. čak. Azijada i u Haremu. I oba dvije se događaju u Istanbulu. I meni je to bio baš doticaj sa nekim tim starim Istanbulom i sa načinom putovanja gdje se on zbog djevojke poturčio, što inače zapravo često radio na putovanjima iz cijelog svijeta, dakle ima, ne znam, Lotijeva ženidba, tamo se oženio na Tahitiju za neku Tahićanku, pa onda u Maroku i tako dalje. I svaka knjiga mu je zapravo o nekoj djevojci koja je metafora te zemlje. I to je naravno ono vrijeme egzotično, nekako taj pisac je posve zaboravljen, ali mene su nekako odredili ti njegovi putopisi, tako da sam zapravo prvo putovanje na istok, bilo mi je nekako sasvim prirodno da uzem te njegove knjige iz zelene biblioteke, doista našao sam u antikvarijatu, strpao u ruksak i onda sam na licu mjesta u Istanbulu čitao zapravo to koliko god Istanbul, modern danas grad i dalje kad on piše o tim minaretima koji strše, gdje se ne zna koji minaret pripada koje džamiji, zapravo to su isti prizori koji se danas mogu. Tako da to je poveznica, eto, s Andrićem sam u ruksaku. Ja mislim, vi ste zajedno putovali. Znači, ako ne budeš mogao naći neku od tih knjiga iz zabavne biblioteke, a bude ti trebala, mislim da je Gradska knjižnica Vukovar kompletirala cijelo, tako da sve naslovi imaju u Vukovaru. To ti je druga mogućnost da putuješ neki drugi. Moram naći njegove od Balkana do Mont Blanc, to ne sam čitao, ali... Knjižnici tu. Znači, kako ti putuješ? Šta, uplatiš u agenciju, paket per aranžman ili kako je? Ne, mislim, ovisi gdje idemo. Recimo, daljnja putovanja koja zahtijevaju avionsku kartu, ja sam dugo vremena iskorištavao kao studijsku kartu s kojoj sam dobivao popust za putovanja. Mislim, danas je to, čovjek nađe neku low budget kompaniju, sam se isplanira let, uplati, danas je to puno jednostavnije. I najveći trošak u zapravo vezi putovanja tih daljnjih je ta avionska karta, tipa do Indije, do Bangkoka ili nešto preko Moskve, Istanbula, platiti letovi i to, ali zapravo troškovi dalje na putovanju su, ne znam, manji nego u Zagrebu. Kako si sad išao u Grčku, recimo sad, ovo ljeto, kako si putovao? Onako, u kratkim crtama, dakle, samo da dobijemo dojam kako se to dogodilo. Ništa, preko interneta kupio kartu, Flixbus do Beograda, prvo je jedan dan u Beogradu i iz Beograda direkt autobusom do Atene. To je dakle, negdje navečer kreće, cijelu noć putuje i negdje u popodnevnim satima, oko 3-4 popodne stiže u Atenu. Tamo unajmljena soba isto, zapravo bez ikakvog kontakta. To mi je danas sve malo čudno. Nekad je meni bilo normalno ti kontakti na recepcijama, pitanje ljudi, di je šta. Danas putnici hodaju sa mobitelom u ruci, sa GPS-om uključenim i sve znaju di je šta, niko nikoga ne pita. Malo mi je to bilo čudno i malo mi je to falilo. Uvijek sam navikao i tako su se i ostvarivali kontakti. Lutanje i kad čovjek zaluta i traženje bilo na neki način bi me upućivalo na druge ljude. Sada nemam potrebu, sve vidim, tu je i tako, to je recimo ta promjena koju sam osjetio. Da, danas je, mislim, ja sam počeo putovati s vodičem, Lone Planetom vodiče recimo bio. Nisam uopće znao
zapravo prvo putovanje u Grčkoj je bilo bez ikakvog vodiča, jedini vodič za Grčku koji sam znao bio Pausanijev vodič, ono iz 1. stoljeća nakon Krista, 600 strana, klasična literatura i tako, što nije bilo ni za nosit za ove vodiče, niti kod nas bio, ne znam, algoritam pa da mogu kupiti na engleskom. Našao sam neki za studente kao bila, čini mi se, ne znam kako se zvalo, Europa, nešto nekakva. I sad je bila kratka bilješka i kratki riječnik konverzacijski. To sam istrgnuo staro iz knjižnice, neko izdanje bilo i to je to. Nisam znao da postoji, nije bila nekakva putnička scena tada u Hrvatskoj 90. godina, sve to nastalo nekako ovih 0. godina, 2000. pa nadalje, bio nekakav rez, 80. su bili Malnar, Bebek, ne znam, Zuko, Džumpur, ove što zna starije generacije, 90. godina nisu se nešto objavljivali, putopisi, nije se putovalo, znamo kakve su godine bile, tako da sam krenuo na taj način potpuno neinformiran, čitajući stare putopise, čitam Malnara, aha, 15 lira dođe, kad je on bio 83. godine, ne znam, 80. Tako da potpuno beskorisno mi je bio i taj konverzacijski riječnik gdje je pisalo, oprosti gospođo, htio bih vas zamoliti za ples. Mislim, to mi bilja ne treba to na putovanje. A išao si između prve i druge godine faksa? Da, to je bilo skoro prije 25 godina, prije 24 godine. Išao sam spremati ispit iz grčke filozofije u Grčku. I to me na neki način je odredilo s tim putovanjem, jer sam spoznao jednu bitnu stvar, da čovjek zapravo kad nešto doživi, vidi svojim očima, osjeti, udiše, upozna, i onda naknadno kad to čita u knjigama, ako sam ja čitao filozofiju, ali sam mogao zamisliti te filozofe, Sokrata kako šeću tamo agorom, filozofiraju, nekako sam vrlo brzo uspio to usvojiti, nekako je samo ulazilo u mene. To sam išao, dakle, Sokratov zatvor mi je recimo bila jedna lokacija gdje sam čitao Fedon. Sokratov, to je Platonov dijalog, Sokratovi posljednji dani kad on zapravo ispija otrov u ćeliji i sad postoji taj zatvor, vjerojatno nije pravi, na tom brdu Filipapos, ali evo tako su ga označili, vjerojatno je, tamo to je bilo. I onda sam lutao po tim lokacijama koje sam mogao pronaći po Platonovim dijalozima i ovo ljeto sam isto zapravo, nisam uzeo Fedon, nego sam uzeo zakone Platonove, gdje on govori o Zeusovoj pećini na Kreti. I onda sam na neki način išao obilježiti obljetnicu, svojih 4 stoljeća putovanja, nakon prve godine faksa i danas, opet tragom Platona, sa Platonom u torbi sam išao na Kretu. Doduše, oni su cijelo hodočašće napravili, po ljetnim mjesecima preko 40-44 stupnja, to bi bilo nemoguće, tako da dobrim dijelom sam se na Psilorikis planinu, gdje se nalazi ta Mont Ida, Zeusova pećina, popeo uz pomoć pick-upova, jer dosta ljudi tamo koze, ovce uzgajaju, ne žive više tamo u tim pastirskim kućama, nego u selima ispod, udaljenim 30 km, pa često prometuju, tako da danas za putnika bez svog prijevoznog sredstva, nekog auta unajmljenog, što se može zapravo dosta jeftino i danas, na Kreti unajmiti recimo na tjedan dana, sam se uspio popeti, prespavati gore, posjetiti tu pećinu i tako. Tako da sam ponovno nekako te mlade osjećaje u vezi putovanja oživio, opet vezan uz Platona i sa knjigom u ruku. Zašto si ti, kad si ti išao u Indiju, zašto si išao, što si tražio? To je bilo, kako je ovo bilo, ova Grčka nakon prve godine faksa, ovo je bilo tamo nakon završenog faksa. I znao sam zapravo, barem tu posljednju apsolventsku godinu faksa, da moram putovati, da idem u Indiju. Dakle, prije nek što nakon faksa, kad napravim, kad diplomiram, kad napravim ono što svi očekuju okolina od mene, diplomiram i sve, dakle, prije vojske, prije obitelji, prije zaposlenja, moram napraviti neki rez i malo se sabrati, naći, orijentirati na orijent. A Indija mi je bilo nekako izbor opet vezano uz literaturu. Ne znam, da sad ne spominjem knjigu o džungli, koju sam kod dijete čitao, ali recimo, evo, Željko Malnar, Borna Bebek, recimo, ima sjajnu knjigu Santana, gdje radnja te knjige kulminira u Indiji. 90-ih, jedno kratko vrijeme, zapravo jedini onak doticaj s Indijom, i ovi indolozi, Hare Krishna je bilo i to je bila literatura. Meni je Tin Ujević u Indiji, recimo, šta je pisao, pa onda Veljačić. Uzeo sam predmet orijentalna filozofija, zapravo indijska filozofija, bila na faksu,
Tako da me dosta to nekako odredilo da idem baš u tu Indiju koja mi je nekako predstavljala ono kvintesenciju ono istoka, gdje tradicija još živi, gdje ono što bi drugdje doživjeli kao folklor, tamo je to svakodnevnica još uvijek. A i na neki način ta Indija toliko raznolika, šarena, dakle tamo su od rasa, od vjera, ne znam, naroda, klima, geografski, povijesno, svega. To je cijeli jedan kontinent, doslova. A s druge strane može biti za nekog putnika, početnika, vrlo dobar trening za putovanja. Jer je Indijom teže ipak malo putovati nego drugim zemljama, ne znam, jugoistočnom Azijom, Tajland i tako dalje. I sad lutam kolom, kupujem nekakvu knjigu, zapazili su me ljudi, tamo su čak i plakati kao čuvajte se ovog i sad je nacrtana neka Bibi, lopovica Bibi. Kao i onda piše čak na koji način ona u biti pljačka. Meni su ovo vidjeli da imam ovdje novce, kupovao sam nekakvu knjigu, kupio sam kartu na brzinu iz Kalkute u Benares. I onda čovjek nema ovu kartu za kupe, ne može kupiti, jer to mora puno napraviti, zato su gužve u vlakovima, nego sam kupio general ticket, opću kartu, to samo znači mjesto u vlaku, sad bilo gdje je vagon koji nema nikakve rezervacije. I tu je ogromna gužva, to je doslovce ne znam, gdje bi 100 ljudi, tu ih je 800, valjda bilo. Samo u jednom trenutku sam skužio, da ne mogu nogu iskubelja, da ne mogu ništa. I nekak sam se izvukao, došao u među vagone, ovako se opipali i sve mi pravi, džepovima. Dakle, tada kad su me zapravo, su me ščepali za noge, otvorili cifrešlus, izvukli sve i tako. Tako da s te strane, Indija zaista preporučujem. Mislim, ovako može biti zbilja čudno, ali svega ima. Čovjek se nakon nekog vremena doista opusti i Indija daje čovjeku, ne znam, meni je prva ljubav Indija, prvo putovanja, i najduže sam tamo bio, prvo putovanje 5,5 mjeseci, nakon 5 godina, nakon jugoistočne Azije mi je bilo neminovno da opet idem u Indiju, onda nakon 5 godina sam opet išao i tako svaki put sam doživio na drugčiji način. Ili taj naslov je intrigantan, kao što je, nije to put u Indiju. Da, nije samo fizički, nego naravno Možda malo da nam nešto, jel to tako, ti si pisao knjigu naknadno, jel? Da, a meni je trebalo biti neke, nisam znao da ću početi pisati, imao sam neke bilježnicu koju sam najintenzivnije vodio kad sam bolestan bio jednom u Puškaru, negdje nakon mjesec dana sam se otrovao nekom hranom i tad sam najintenzivnije pisao dnevnik. Liječio sam se, mislio sam da ću sam uspjeti, na kraju nisam, morao sam liječnika zva, dao mi neke tablete, neku američku dizenteriju sam pobrao i tak. I imao sam te bilješke i negdje nakon 3 godine sam po tim dnevničkim bilješkama išao pisati o tome, naprosto sam mi ugradio. I onda je prvo nastalo to poglavlje o moje bolesti koje se raširilo na nekih 30 strana. I onda sam još jednu zanimljivu epizodu koja je koju sam prepričavao prijateljima ili zanimljiva, tražio sam neko selo od kuda dolaze Romi u Indiji koji sam gledao kod dijete u nekom Malnarovom dokumentarcu. To ljudima bilo zanimljivo pa sam tu pričicu napisao, onda sam vidio pa mogu bi cijelu knjigu. Tako da je 3 godine nakon sam ja krenuo i onda je nastala ova velika knjiga koja nije samo kronika mog putovanja, onoga što sam ja vidio, doživio, upoznao i tako dalje, nego zapravo je i rasprava o samom putovanju, o smislu putovanju, na neki način je to putovanje predstavlja neki način čin odrastanja, što sam rekao, uz fizičko putovanje čitavo vrijeme pratim nekakav tok svijesti što se događa sa mnom kao putnikom, subjektom koji putuje. I osobno još ova Ljiljana, je u toj da, to je knjizi isto. Ljiljana je, ko je Ljiljana? Ljiljana je moja cura, odnosno supruga. Danas supruga, da. To je posvećena knjiga, ali da, sad sam mi sjetio, viš dugo nisam tu knjigu završava, u biti zadnji dan u Deliju su me neki ljudi, bio sam s nekim Izraelcima, i to u New Deliju, ne u Deliju starom, u New Deliju koji je prilično uređen i sve, i sad neki čovjek, neki duhovnjak, onako bijelo obučen, me je zaustavio i kaže da on pročitao moju auru i da sam ja, ne znam, duhovan jako i tako nešto počeo pričati. Ja rekao, dobro, prijatelji su mi otišli, gledam, di su i on u priču sa mnom i kaže, ali ja ti mogu reći tvoj život, sve, kaže, šta mi možeš reći, kaže, ja ću ti reći ime cure. Mislim, ću mi reći ime cure, ja curu ni nemam, Ja rekao, dobro, ajde, kao cvijet, Sveti Cvijet je ime.
kao lotos, što je Ljiljanu, ono, i tako i na kraju dođemo ono u Zagreb i mjesec dana upoznam Ljiljanu i eto, završimo. Ovo je to Barović, selo što sam rekao malo, da su kao pleme Roma. Ovo je jedna škola, djeca su doista željna učiti ovdje, to mi je bilo onak nevjerojatno. Evo, ovo je sa te ceste, termit na ovoj na cesti, džunglom je okruženo, to je ta cesta sa taljigama. 10 godina kasnije to je ista ova cesta. Dakle, sa drvoredima, asfaltiravan, nanovo, sa... Procvat. Da, Indija je. I onda je to meni bilo čudno i pitam te ljude i oni veli, pa dobro je da se mijenja, pa hvala Bogu, čovjek se mijenja, čovjek odrasta, čovjek ono, a ja onako još romantičan. Mislim, naravno, htio bi čovjek sve te promjene da vidi, da ljudima bude bolje život, ali opet na neki, gaji i dalje neku romantičnu verziju. Idemo onda sad malo na Dodir Orijenta, koji smo već malo dotaknuli s Grčkom. Ta knjiga to je nešto drugo, to sad nije jedna priča, jel? To nije romaneskni putovi, to su kao putopisne priče, tako se kaže, no? Tako ti kažeš. Pa neki putopis je serije, Pa da, ali dobro između, mislim. Čim je putopis nije čisto. Pa to je da, putopis je zapravo hibridni žanr. I on može biti sve, on može biti reportaža, on može biti poezija, on može biti roman, on može biti kratka priča, sve ćemo. Sva putovanja u toj priči koja su sabrana u nekih raspon od nekih 10-15 godina možda čak, su vezane uz neke ličnosti koje su obilježile te prostore. Dakle, ili su odredili percepciju, način na koji mi kao zapadni putnici danas možemo doživjeti ta mjesta, ili su ih oblikovali ako se radi o nekim povijesnim ličnostima. Tako sam recimo, kad sam išao u Iran, striktno slijedio tragove Aleksandra Velikog. Naravno, slijedeći njegove tragove nisam propustio ništa što bi svako preporučio vidjeti u Iranu, jer je doista ga tako ispresjecao. Zapravo, tražeći Aleksandra, u biti sam upoznao današnje Perzijance i perzijsko nasljeđe i čuo sasvim jednu drugu priču o Aleksandru Velikom, kojeg tam zovu Aleksandar Prokleti. Tako da čovjeku se promijeni percepcija. Recimo na Bliskom istoku sam išao tragovima u Jordanu Lorenza od Arabije. Dakle, čovjeka koji je vodio arapski ustanak tijekom Prvog svjetskog rata, čiju sam knjigu u Indiji nabavio 7 stupova mudrosti, film vjerojatno poznajete. Lorenzo od Arabije, tu su ti upečatljivi kadrovi te pustinje, Vadi Rum. Tako da s tom knjigom, koja je istovremeno i njegova autobiografija i studija slučaja njega kao outsidera, jednog posebnog čovjeka izvan okvira društva, istovremeno je i povijest, ali iz prve ruke, iz njegove perspektive. Uvijek sam na taj način volio se nekako približavati tim mjestima. Onda jedna priča je Pustinjački otok, to je vezano uz Čedomila Veljačića. On je napisao, to je naš diplomat i sveučilišni profesor koji se zaredio kao budistički redovnik i ostao je živjeti na Šrilanci do kraja života, odnosno pri kraju života u Ameriku. Otišao u Kaliforniju u jedan budistički centar i onda je prvih godina svog života slao pisma s Pustinjačkog otoka, tako ih je on nazvao, sa jednog malog otoka na jezeru u Šri-Lanci, koji je meni oduvijek kad sam pročitao tu knjigu, koja mi je nekako me upoznala i s budizmom i nekako mi je i punokrvan putopis bio i nosi nekakvu bitnu posvećenost života, dakle jednog Veljačića koji napušta sve i odlazi zapravo zarediti su jednoj tako stranoj nama religiji i slično. I onda kad sam išao na Šri Lanku, to je recimo bilo putovanje sa Ljiljanom, gdje ona došla, u stvari to smo zajedno išli, da došla je kasnije, smo na Šri Lanku zajedno išli. Ja sam negdje mjesec dana prije ili 2 poslao pismo redovnicima na Pustinjački otok, jer sam znao da se tamo ne može doći tek tako. Doista, to su pustinjaci žive u svojim pustinjačkim kolibama, tamo ujutro jedu, cijeli dan meditiraju, neki se bave znanstvenim filozofskim radom, imaju jednu knjižnicu tamo. Taj otok su osnovali
njemački budistički redovnici još početkom stoljeća. I oni su zarađivali sve kasnije redovnike koji su dolazili sa zapada. Tamo sam se najavio, nisam dobio nikakav odgovor. I onda sam sam doveslao do tog otoka, našao sam jednog čovjeka, on mi je htio pomoć, vidio je da nisam turist, jer svi su mi htjeli ture okolo jezera i tako da mi pokažu guštere i slično. Ja rekao, ne, ja hoću na viški otok, pustinjak, svi gledaju što je, onda sam u jedan samostan došao, tamo smo najmili čamac i sa jednim lokalnim čovjekom sam doveslao do otoka, on je otišao gore, najavio me, nije bilo nadstojnika, ali bio je jedan dečko tada zadužen, mislim dečko mlađi od mene, bio budistički redovnik, potpuno zaređeni. I on je rekao da mi zapravo nisu odgovorili na pismo, predno sam 2 pisma poslao. Prvo sam mislio kako oni nemaju novac, ne barataju nišćim, pa sam mislio nisu mi odgovorili jer nisam poslao poštanske karte, da sam ponovno pisao i poslao poštanske karte u pismo, ali odgovora nisam dobio. A nisam dobio odgovor zato jer u pismu pisalo da sam ja putopisac. Oni su se bojali, sad ću ja to popularizirati, ne znam šta, sad će nagrnuti ljudi, čega se i Veljačić bojao kad je pisao o tim pismima, pa je rekao da je najezda, ne znam, mladih hipija koji dolaze sad njemu, tako pa ih on tjera, onda veli, hvala Bogu, sad se Kastanjera pojavio, pa idu na drugu stranu svijeta, u potrezi za tom nekom instant duhovnošću. 100 dana Azije, kao što je ovaj prvi putopis, Put Indije, sam počeo pisati 3 godine nakon što je vrijeme i sjećanje učinilo svoje, dakle iz jedne naknadne perspektive, osmišljavajući sve to, zanimalo me što je izvorni putopis, zapravo može li se putovanje putovati i istovremeno pisati se o njemu. Pisanje je uvijek na neki način ponovno putovanje, doživljavanje drugi put u sebi tog istog. Trudio sam se dakle voditi što precizniji, odnosno detaljniji, odnosno redovitiji, možda najbolja riječ, dnevnik, tu sam i fotografirao, tako da u ovoj knjizi, recimo za razliku od ove 2 nema fotografija, u njoj ima nekoliko araka. To je putovanje trajalo 100 dana, onda se naslov naravno prirodno nametnuo, tako je ispalo, povratna karta avionska, brojao sam točno 100 dana. To je bilo putovanje Tajland, Laos, Vijetnam, Kambodža, onda preko Tajlanda opet u Bangladeš i u Indiju. Ko se smije na to reći? Što se dovede na toj fotografiji s plakata? Evo, meni ova fotografija, ja sam recimo, to je u 100 dana Azije, ali je u dnevničkom smislu. Tražio sam zapravo lokacije, stvarne lokacije izmišljenog filma, snimljen po fikcijskom romanu, Srce tame, Apokalipsa danas. I onda smo, u biti, iz Apokalipse danas ima jedan kadar, kada Vilar, ne znam, jeste gledali film, meni je to omiljen film, pa pričam kao, ulazi u džunglu, tajnovitu, mističnu, mračnu, ne zna, što će ga dočekati, kako ludilo, s druge strane gdje ga taj krc čeka, i onda se pretapa lice jedno kao budističko bude, a to je lice sa ovih hramova u Bajanu, u biti onaki džungla i pretapa se. Ovo je Ljiljana uslikala baš kao mjesto gdje smo tako nešto dokučili i sama priča zapravo završava onda u hramovima Ankora, ali uspjeli smo te lokacije pronaći, premda se ne može proći tu na tom mjestu, to je neki središnji Vijetnam u Kambodžu, može se rijekom Mekong na jugu proći. Mi smo unajmljenim motorom išli do kambodžanske granice Vijetnamom i onda kad smo došli u Kambodžu, onda smo, a Kambodža ima najgroznije ceste, valjda usporedive s onim u Tanzaniji i Kongu, ne znam i tako. Dakle, to nije ništa udirano, obnavljano, 70 godina, zaraslo u džunglu ili nema uopće asfalta, tako da za nekoliko stotina kilometara nam je nekako, doslovce 2-3 dana je to ekspedicija doći do nekog mjesta. Kako smo došli do Banunga, koji je najbliži nekakav gradić prema granici. I onda smo tu unajmili motor i onda smo iz tog mjesta išli prema granici i opet došli do te iste rijeke koja se spominje, kojom plovi glavni junak i tako. To je bila recimo jedna potraga koja je onako zanimljiva, jedna od najdužih možda
priča o dodiru orijenta, koja je, dakle, evo, to je onaj način šta znači pisati na licu mjesta, to je ovo slobodno i onda poslije zapravo to isto putovanje, zapravo i potraga je pretvoreno u jednu smisaonu literarnu cjelinu kao prihod. U biti nema samo o obitelji čovjeka kojem netko iz obitelji nije stradao, kojeg nije označio tajno. To je doslovce četvrtina stanovništva Kambodžana je istrijebljena, ubijena u tom braku, odnosno za vrijeme Pol Potove vladavine, kad je proglasio godinu nula, a ona je sve iz početka iselio ljude iz gradova, melioracija zemlje, semafori prefarbani i tako. Nekako, s obzirom da su bili na različitim stranama i žive međusobno, vjerojatno je to nekakva budistička filozofija i svjetonazor gdje se mržnja ne može isprati mržnjom. Naprosto su morali prihvatiti taj suživot i ostavili to iza sebe. I u Kambodži i u Vijetnamu je interesantno da zapravo kod njih nema ne postoji ni pojam PTSD, recimo, kao kod nas, traume iz rata koje nose. Jednostavno žive u sadašnjosti, ovo ostavljaju, vjerojatno povezano drugčijim načinom života, drugčijoj kulturi, drugčijim svjetonazorima, drugčijoj vjeri. Tako sam ja dobio dojam, ljudi neće pričati o tome ako ih baš pitaš, ispričat će ti nešto. Dvije knjige Tibora Seka. Ovaj Papuanski dnevnik recimo je objavljen na mađarskom i prije par godina na esperantu. Ovo je zapravo izvorno pisano na hrvatskom jeziku. Dakle, te knjige nije bilo i to je sad vezano recimo u Zagrebu, dakle, etnografska zbirka, to je treća pojedinačna najveća zbirka uz braću Seljani i Dragutina Lermana koja je darovana muzeju i je u biti Sekeljeva, tako da je ovo to putovanje s kojeg je on sve to sakupio. Dakle, pred kraj svog životnog puta, dakle, on je 60-godišnjak bio kad je krenuo na Papuu Novu Gvineju. To je njegova, možemo reći, posljednja velika knjiga. Ovo je Oluja nakon Kagvi je zapravo njegova prva knjiga koja ga je i proslavila, koja je objavljena u Argentini 1944. Odmah nakon toga drugo izdanje, treće, četvrto, peto, šesto u Meksiku, svima tamo. Kod nas je 55. izdana knjiga, točno, zapravo vrlo brzo nakon što se on vratio. Prilikom se vratio krajem 54. To sam baš malo istraživao kad smo uređivali tu knjigu. U mjeseci pol je valjda nastao taj prijevod. I to je druga knjiga njegova objavljena na hrvatskom. Mene je Seki bio fascinacija, još kao dijete sam čitao njegove, on ima i nekoliko knjiga o djeci posvećenih, isto uglavnom sa putovanja. Većina tih knjiga, odnosno jedan dio, on je zapravo gotovo 30 knjiga napisao, je preveden sa španjolskog ili sa esperanta, ili su pisane na hrvatsko-srpskom, srpsko-hrvatskom, već ovisno gdje bi ih objavio. I ja sam nekoliko tekstova o Sekelju objavio, onda su mi se povodom 100-godišnjice javili iz Subotice, gdje on živio, gdje je bio direktor muzeja i tako. Tako smo uspostavili neke kontakte, upoznao sam i njegovu udovicu, s kojom sam se, mogu reći, sprijateljio. Ona mi je dala neke njegove rukopise, knjige koje nisu objavljene i meni je to bila ideja da s mojim urednikom ove knjige Dodir orijenta, odnosno izdavačem, Librikon, ponovno nekako rehabilitiramo Sekelja i pokažemo te stare putopise današnjoj sceni, publici. Znači, putovanja braće Seljan, kaže, prvi put u knjizi. Seljani su zapravo naši najpoznatiji putnici, istraživači modernog doba, da tako kažem. Jer za razliku, recimo, Lerman je bio prije njih, ali on je bio u sklopu ekspedicija, recimo u Kongu od Stanleya. Oni su putovali sami su organizirali ekspedicije i tako dalje. Prvo u Etiopiji, gdje su bili guverneri južnih pokrajina, izrađivali karte, donijeli cijelu zbirku etnografskih predmeta, isto etnografskom muzeju i kasnije u Južnoj Americi. I oni su to sve redovito, svoje dnevnike slali u zagrebački časopis Prosvjeta i oduvijek im bila želja sve to ukoričiti u jednu knjigu. Što nisu uspjeli za svog života, Mirko je stradao u Amazoni, strani indijanaca s kojima je putovao, Stevo je nastavio svoju karijeru dalje, oženio se, prenijeli su prava našem slikaru Zlatku Šulentiću, on je počeo nešto sakupljati građu o Seljanima, ni tad se nije napravilo. U Karlovcu postoji centar za ekspedicije i istraživanje Karlovac, koje Mladen Poslužnik i Mladen Kuka drže naši fotografi i istraživači,
napisali su 3 knjige, zapravo Mladen Postručnik kao seljanin. Oni su govorili isto kako je teško danas, zapravo i ti ljudi koji su radili na tome su umrli i tu građu je teško sakupiti. I u vremenu zapravo korone, onda mi nismo izlazili baš i tako, i kako sam pisao o seljanima za Meridijane, onda sam se upućivao u te tekstove. Jedan dio tih tekstova iz prosvjete je Etnografski muzej digitalizirao, objavio na svojim stranicama, neke knjige Nacionalna sveučilišna knjižnica, a neke koje nisam tu mogao pronaći sam pronašao u knjižnici, uslikao, prepisao sve, uredio i zapravo sam vidio da ti tekstovi koji su slali u prosvjetu u biti predstavljaju njihova putovanja i istraživanja u cjelini. Osim onih, recimo, dijelova koji su objavili u posebnim publikacijama, na španjolskom, portugalskom i tako dalje, ali i to je prevedeno na hrvatskom online, tako da ova knjiga uz te tekstove predstavlja u biti cjelokupni literarni opus braće Selja na hrvatskom jeziku. Ono što je na francuskom, španjolskom, portugalskom, u biti više manje što su objavljivali za časopise je prevedeno s ovim tekstom. Zapravo je bio bitan, nije toliko bilo teško sakupiti koliko su to bili dnevnici koji su oni slali u rukopisima, i to su dakle bile 10. godine 20. stoljeća. Tu se potkralo milijun što krivog čitanja, pa grešaka iz toga, što štamparskih grešaka, tako da je sve to trebalo pronaći i ispraviti, jer bi bilo neozbiljno danas publici prezentirati njihova djela da ih čitaju onako kako su ona prenesena recimo u novinama. Da. Tako da evo, to je posljednje, to je prije 2020. mislim, da. 21. piše. 21. Da, točno kako je bilo. Da. I lakše. Ovo je Pierre Loti, inače. Kojega je preveo Nikola Andrić, ako nismo spomenuli.